Pa ta informacija nije točna, pogotovo kad se tako o njoj govori. Naime, u proteklom razdoblju je bio i popis stanovništva i bila je promjena na euro i ostale neke stvari i sve se to moralo iz tih razloga, a iz razloga što je išao preustroj gradske uprave, trebalo je određene akte mijenjati. Ja osobno ne primam nikakvu naknadu, ali naravno da odluka o tome mora postojati i da se sukladno toj odluci i bazira plaća do gradonačelnika kao takvoga. I naravno klasični HDZ-ov populizam, ljudi koji na gradskom vijeću nisu imali ništa za reći po tim točkama, niti se javili za bilo kakvu raspravu, a ja sam se odlučio na to da neću imati nikakvu naknadu za onaj posao koji obavljam u tom gradu, iako na to imam pravo uz plaću koju zarađujem na drugom mjestu, a to je moja odluka. Onda to može samo HDZ. I taj isti HDZ koji na gradskom vijeću nema hrabrosti reći ni jednu riječ, znajući da nisu pravo.